saksofonevi i ostale stvari, ne znam kojem instrumentu bi to bilo najbliže, zaista fascinantno. Otkud ideja da svirate na češnje? Zašto? Kako mi je to palo na pamet? Pa znate kako, ja kao mali nisam imao igračke, nisam se baš nešto zanimao i bio sam totalno antisocial. I jedino što, mislim, išao sam majci na žice sa tim češnjem, non stop sam svirao češnje, jer mi je otac pokazao kao mali, sam 8 godina, nego što je otišao u Nemačku. Tada ga nisam nikad video. Pokazali mi kako se proizvodi zvuk na češnju. I ja sam onda kao klinac razvijao tehniku, razvijao. I evo i dan danas sviram i taj češnj me izvukao iz 7 neprilika u životu. Ja se nadam da se sviram. Da, apsolutno, kako se tako izvidjelo? Tata nikad nije čuo. Hvala. Hvala.